Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku večerašnjeg Sportekosa kojem smo u velikom dijelu posvetili rukometu i to s velikim razlogom, debelim i zato s velikom radošću i zadovoljstvom pozdravljam istaknuti dvojac našičkog Nexea. S nama je gospodin trener Nexea Branko Tamše. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, lijep pozdrav svim gledalkama i gledateljima Osječke televizije. I s nama je višestruki istaknuti hrvatski trofejni reprezentativac Manuel Štrnek, najnovije veliko pojačanje Nexea. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu i drago mi je da smo došli evo danas tu. Evo, prednost, kao uvijek, trener gospodine Tamše. Domaće prvenstvo se zahutalo, ali zahutala se i međunarodna sezona. Za vama je prvo kolo EHF Europske lige, sjajno otvaranje kao i snova, ali već sutra novi veliki ispit u Našicama kada stiže španjolska Braga, ali vratimo se nakratno prvom kolu, također na domaćem parketu, velika uvjerljiva pobjeda 39-25 protiv vrlo opasnog i zahtjevnog suparnika kao što je danski Skjern. Pa je, puno toga ste već rekli u samoj najavi. Odigrali smo prvo kolo, moram reći da rado se sjetim te utakmice, jer su dečki stvarno na terenu pokazali sve ono što imaju u sebi, što znaju. Dobro smo ih izanalizirali, odradili više manje sve kako treba i zato nije i rezultat izostao. Iako moram reći da rezultat sam po sebi taj dan bio je realan, ali realan odnos snaga nije baš takav, ali iskoristili smo svaku njihovu grešku, odnosno svaki naš dobar potez i na kraju je završilo kako je završilo. Sasvim zasluženo, kako sam rekao. Je, sad se okrećemo prema drugom kolu, odnosno smo već debelo u tome. Dolazi nam portugalska Braga. Tako da jedna interesantna ekipa koja ima par pojedinaca koji su jako interesantni. Imaju malo drugačiji stil igre nego Skandinavci, ali ono što je najbitnije je da mi ostanemo kod svoga, da odigramo ono što smo kao i za svakog protivnika spremali. Puno toga smo pripremili i da igrači opet naprave ono što želimo svi skupa. Uopće ne sumnjam da će dvorana biti premala za sve ljude, što me jako raduje. I bit će još jedna velika večer, nadam se, sa ugodnim rezultatom za nas. Manuel, vi ste se već polako udomaćili u Našicama, ali nakon jedne duge blistave karijere u 34. godini ste stigli u Našice. Za vama je 180 nastupa za Hrvatsku najbolju reprezentaciju, više od 600 postignutog podoroka na tom lijevom krilu, 6 sezona u mađarskom Vespremu, u poljskom Kielcu, potom 5,5-6 sezona također. Što vas je ponukalo, privuklo u Nexe koji evo već 10-13 godina traje i to uspješno i sve uspješnije u Europi? Pa sigurno da imam puno razloga što sam došao ovdje. Već godinama Nexe raste kao ekipa i kao klub i iz godine u godinu ima sve veću ambiciju. Zajedno smo pronašli tu neku ambiciju. Ja osobno isto tako i dalje imam još puno motiva i gladi i želim još puno trofeja, tako da se nadam u Nexeu da ću uspjeti ostvariti neke svoje kako individualne, tako i klubske ciljeve. I kažem, jedan jako zanimljivi projekt, zdravi projekt koji ima sve predispozicije da samo još raste i kažem, na nama igračima je sad da igramo što bolje, da treniramo i da se dokazujemo iz utakmice u utakmicu i kažem, zanimljiva je sezona, bit će puno dobrih utakmica i siguran sam da će svi gledatelji naši uživati. Evo, to je možda što jedino još nedostaje, ali prije kasnije mora sazrijeti, a to je vaše poznavanje kako se osvajaju trofeji i klubski i reprezentativni, a i pojedinačna priznanja sa europskih prvenstava. Imate srebro i broncu, broncu sa svjetskog prvenstva, broncu sa olimpijskih igara. Proglašavali ste najboljim krilom europskog prvenstva, najboljim igračem pojedincem godine u Hrvatskoj. Što to fali za dostići prestići Zagreb, dohvatiti domaći trofej? Nek se uspijevao pobijediti prvo u prijateljskim, onda i službenim utakmicama, ali trofej, naslov ili osvajanje Kupa Hrvatske, jedna značajna eto, stepenica bi bila. Pa svi koji prate rukomet znaju šta je rukometni klub Zagreb u Europi i u Hrvatskoj već godinama.
jedna vrhunska ekipa koja je izbacila nebrojen broj reprezentativaca i uvijek je tu kompetentan u Ligi prvaka, osvaja Ligu prvaka, tako da sigurno Zagreb je jako teško skinuti. Mi ne možemo sad bombastiti neke najave, sad idemo, ne znam, uzeti titulu, srušit ćemo Zagreb. Imamo dobru ekipu, igrat ćemo što bolje, puhati im za vratom, nadat se nekoj svojoj šansi. Imamo i kvalitetu i iskustvo i vidjet ćemo šta će nam ova sezona donijeti. Mislim, te utakmice Zagrebom dolaze tek tamo u drugom dijelu sezone, tako da ima puno vremena do toga, treba vidjeti zdravstvenu sliku ekipa i svega, stanje forme. Ali kažem, Zagreb je sigurno favorit, a uvijek u sportu se treba nadati, vjerovati da se može, mogu neke stvari napraviti. Kažem, mi ćemo im puhati za vratom, probati igrati što bolje i nadati se ugrabiti neku šansu ako se pruži. Koliko je bila uloga ne samo obitelji Ergović koja nosi projekt Nexia, nego uloga sportskog direktora Vedrana Zrnića, vašeg nekadašnjeg reprezentativnog kolege, također krila za vaš dolazak u Našice? Pa sigurno sa Zrnom sam dosta utakmica zajedno odigrao i dosta vremena proveo kako u reprezentaciji, tako i poslije. I sigurno te neke stvari, međuljudski odnosi, kad imaš nekim dobar odnos. I povjerenje sigurno da riječ takvih ljudi ili neki dogovori puno lakše te odvedu do neke odluke. Gospodine Tamše, da se vratimo malo na portugalsku Bragu koju ste spomenuli, koja je isto prvo kolo Europske lige u toj vašoj kvalifikacijskoj skupini D uvjerljivo pobjedila Slovačku Bistricu sa 8 pogodaka razlike i u zadnjem kolu u domaćem portugalsku prvencu su sa Lisabonskom Benficom odigrali neodlučeno. Znači, jedan vrlo, vrlo također zahtjevan i nimalo naivan protivnik. Je, sve to stoji. I jednu i drugu utakmicu, što ste rekli, smo si pogledali i izanalizirali. Igrači su mogli vidjeti sve mane i sve kvalitete koje ima ekipa Brage. Znamo šta nas čeka, znači igraju skroz obranu 5-1, što u tom vremenu baš ne igra puno ekipa, ali mi smo i to pripremali. Igraju relativno brz rukomet u samoj tranziciji. Kao što sam prije rekao, imaju par pojedinaca koji malo odskaču po samim postignutim zgodicima, tako da smo to sve pripremali. Znamo šta nas očekuje. Sigurno ne ni malo lagani protivnik. S druge strane, sam danas baš na našoj stranici pročitao njihovog kapitena da kako su dobili Považku Bistricu u Slovačkoj, tako dolaze i kod nas po pobjedu. Cilj im je izaći iz grupe. A slične ciljeve imamo i mi. Igramo kući. Znam da se i naš nešto pita tu i baš ovako kad ja pročitam takve neke najave, to me jako motivira, pa znam da i moje igrače. I mislim da smo dobro pripremljeni, spremni za tu utakmicu i jedva čekam iskreno sutra na večer 15:09 da prekrstimo koplja sa Bragom. Evo dok gledamo trenutke upravo iz našičke utakmice protiv Skjerna u kojoj ste dobili s tih izuzetno uvjerljivih, više nego uvjerljivih 14 pogodaka razlike. Poznat ste kao stručnjak koji izuzetno studiozno proučava sve, pogotovo sljedeće suparnike, taktički sve analizirate do najsjetnijeg detalja. Dance ste očigledno super pročitali. Danci su godinama oduvijek poznati kao rukometaši koji brzo trče i koje teško nadtrčati. A njih ste upravo natrčali i postignuti čak 30 golova, nije jednostavno nikome, pogotovo jednom vrlo, vrlo ozbiljnom, visokoplasiranom danskom prvoligašu. Pa slažem se, ali prije svega znate moju filozofiju. Ja želim da moja ekipa trči, da igra rukomet za gledatelje, to je najbitnije meni. A uz to da probamo napraviti na svakoj utakmici pozitivan rezultat. Sad sve to prvo potiče iz obrane, da možeš trčati. Mislim, možeš trčati i brzi centar ako primiš svaki napad gol, ali onda vjerojatno neće dobro završiti. A s druge strane, uvijek želim nekako igrati naš sistem. Pokazali smo sad naš sistem opet ekipi Skjerna. Znači, na njihovo glavno oružje smo odgovorili isto. Znači, sa trčanjem bili smo jači u smislu i same rotacije igrača i same širine na toj utakmici. Na tu kartu ćemo igrati i sutra, više manje. Ali isto tako smo pokazali u nekim utakmicama prošle godine da možemo igrati i šah kao što smo igrali ili pretprošle u
Bitoli, kad je bio rezultat 22-20 i tako dalje. Tako da nije uvijek 35 ili 40, ali sve u svemu više volim, odnosno volim rukomet gdje zabijamo puno golova, gdje zabijamo puno lakanih golova, ali pretpostavka za to je sigurno dobra obrana, iz te potiče sve. A isto tako moramo se prilagoditi svim ekipama, što bolje adaptirati na sve njihove igre, a prije svega davati ton igre sa našom idejom. Manuel, eto, upravo protiv Skjerna bili ste među tri najbolja strelca sa po 7 pogodaka, ali sad trojica ste imali sjajan napadački učinak u postocima po službenoj EHF-ovoj statistici, iz 8 pogodaka 7 pogodaka. Jotić također istovjetno. 8 šuteva, 7 pogodaka i Moslavac, čini mi se, 9 pokušaja, 7 pogodaka. Sjajan učinak, pratili su vas i vratari, mladi Kuzmanović je imao 40%, a Car više od 36% obranjenih udaraca. Pa da, stvarno treba pohvaliti sve dečke na toj utakmici. Mislim da je svako bio skoncentriran na svom onom maksimumu. Svi su odigrali stvarno dobro i zato je takav rezultat bio, da nismo imali toliko učinkovit napad i toliko obrana golmana, sigurno ne bi pobjedili tolikom razlikom. Kažem, rukomet je kolektivan sport, kolektiv uvijek izbaci nekog pojedinca. Sad je to nebitno ko će zabiti ovu utakmicu 7-8 golova. Bitno je da pobjeđujemo, da rastemo iz utakmice u utakmicu ko ekipa. I ja sam siguran da mi imamo sposobnosti za to, imamo i dovoljno iskustva i nadam se da ćemo nastaviti u tom nekom smjeru. Gospodine Tamši, pitanje, malo se vratimo općenito na taj portugalski rukomet koji posljednjih godina već duži niz, sve duži i duži bilježi taj rast Benfica, Sporto, eto, Braga. Portugalski rukomet se općenito diže, u čemu je njihova tajna? Pa ja mislim da prije svega su ljudi u klubovima, pošto je tu puno klubova koji su i pod nogometnom, ajmo reći, i Porto, Sporting, i Sporting, i Benfica, tako da, i Braga. Pa jedino zanimljivost, mi bi trebali sutra igrati u Portugalu, ali se tamo igra Liga prvaka, nogomet, znači Real i Braga. Pa onda smo morali zamijeniti, tako da pod okriljem su, ajmo reći, nogometnih klubova koji ulažu i u rukomet, što je jako, jako dobro. I zato je nekako se koncentrira sve veći broj dobrih, jakih igrača koji dolaze u te klubove. Država je lijepa za živjeti, ima i mora i svega, tako da to su sve, ajmo reći, predispozicije koje utječu na to da igrači iz Europe, pa ne samo iz Europe, dolaze i tamo. Puno je i tih igrača koji dođu za relativno niske novce na početku karijere iz Južne Amerike, tu mislim prije svega na Brazilce i na Argentince. Pa tako da su spojili jedan jako dobar klubski rukomet u zadnje vremena, pa i reprezentacija im dobra igra. Tako da dobro ulažu, a to je samo dobro za rukomet kao panugo. A s druge strane, mi smo imali tu sreću ili nesreću, kako god. Prošle godine smo igrali sa Sportingom u Ligi skupa. Dobili smo i tamo i vamo. Igrali smo sa Skjernom prošle godine, tako da nekako nam se pojavljaju. Dva puta dobili Dance, nabili ste im gadan kompleks. Tri pobjede u sva tri susjeta u dvije sezone. Pa je, nećemo sad trčati pred rudom. Znamo kako je završilo prošle godine, dva put za jedan gol u zadnjim sekundama. Ali uvijek je tako, ako ti vjeruješ, ako ti imaš neku kvalitetu, onda te i neko od ozdo pogleda. Uvijek ja to kažem i igračima. I tako je, jer lopta nikad ne laže. A sad, eto, htjeli bi, kao što smo rekli i sutra, prije svega gledati sebe, odraditi posao maksimalno, i ako će igrači to odraditi, onda ja uopće ne sumnjam. Manuel, evo sad u kratkim crtama, nemoguće je to sve pobrojati, ali duge sezone, 6 godina u mađarskom Vespremu, u poljskom Kilcu, pregrš trofeja, evropskih naslova, domaćih naslova. Vratili ste se u 34. godini, niko vam ne bi dao da to pokazujete i na terenu. Kakvi su kratkoročni ili srednjoročni vaši osobni planovi? Pa evo, sa Nexom sam potpisao ugovor na 3 godine, znači ovo je prva. Mislim da za sad ide stvarno sve u jako dobrom smjeru. Mislim da jedna i druga strana mogu biti zadovoljne i što pružamo na terenu i ja i ekipa.
isto tako da se dobar projekt napravio i tu je i stvarno i Jotić je došao i Bezo je došao, jer recimo jedni iskusni igrači da su puno toga u Europi prošli, tako da smo napravili jedan stvarno tim, dobru kombinaciju nekih igrača koji rastu, koji tek idu prema nekim visinama na kojima mogu biti i kojima ja vjerujem da će biti nas nekih iskusnih, da malo uz nas prođu neke stvari. Tako da naša ekipa mislim da ima stvarno perspektivu i za ove tri godine mislim da ćemo sigurno prikazivati jako dobar rukomet na terenu. Gospodine Tamše, vi ste već pustili korijene u Našicama, s koga ste domaći Našičanin. Kako isto proniknuti u tajnu našičkog inkubatora koji također izbacuje igrače, pronalazi mlade, perspektivne, neafirmirane ili nedovoljno afirmirane i onda ih da li preko Zagreba ili nekog druga ili direktno u inozemstvo plasira, afirmira do reprezentativnih visina. Spominjat ću samo recimo Šipića ili Halila Ganca i cijelu seriju takvih igrača. Pa je, to je sigurno jedna prednost ili kvaliteta rukometnog kluba Nekse da već dugi niz godina prepozna neke, ajmo reći, talente ili igrače koji su ili tu u blizini ili u Hrvatskoj ili iz nekih drugih zemalja blizu tu, pa ih dovede u Našice. I mislim da je za to najviše se zaslužan dobar rad, dobri uslovi za rad i normalno puno je na igračima. Recimo ja i moj tim uvijek damo sve od sebe igračima, pogotovo mladim, jer ja sam tako prošao od toga psita i rešta i u Celju i u Velenju, pa čak i u Zagrebu. Preko Lige prvaka pružio sam šansu mladim igračima koji su, sad mogu već reći, postali zvezde svjetskog rukometa. Tako da taj sistem poznam kako i šta treba raditi da napravimo te igrače mlade još bolje. I tu se je pokazalo, recimo, ja sam sretan da je jedan Luka Moslavac napravio pregrš koraka prema gore i još se nije zaustavio, to je dobro. Da je tu Dominik Ozmanović koji je pokazao kako i šta. Da sad ne nabrajam sve te igrače koji su na popisu i sad selektora. Pa ne bi na kraju krajeva, ako ne bi bilo dobro, ako se ne bi dobro radilo, ne bi i ti svi dečki koji su napravili sve u rukometu došli u Našice, ako ne bi vjerovali u to nešto. Jer znam otprilike kako to izgleda kad si ti osvojio sve u rukometu i tipa u klubu i u reprezentaciji, pa dođeš, ajmo reći, po rangu na neki level niže, da se ti tu ne osjećaš dobro, da ti tu ne prepoznaš situaciju kao što je Manuel, kao što je Marko Bezjak, kao što je Lovro Jotić, kao što je Fahrudin Melić i tako dalje, sada ne nabrajam, onda ti igrači ne bi došli, a nije tek tako lagano dobiti igrače, recimo, u Našice, sa svim dužnim poštovanjem, jer ovi svi igrači su bili po velikim gradovima, u Magdeburgu, u Berlinu, u Parizu, ne znam gdje sve, pa onda doći tu. Ali što želim naglasiti, iako su Našice male, to je grad rukometa koji živi za rukomet, igrači i mi svi koji živimo u Našicama se lijepo, fino osjećamo. Ja moram do danas, evo, pokucat ću na les, samo imam dobro iskustvo i kad se je pobjeđivalo i kad se je gubilo i kad sretneš bilo koga na cesti, stvarno samo riječi pohvale. I to je, mi probamo to vratiti na svakoj utakmici i to je ono jedno veliko što meni barem znači kao treneru jako puno, da cijeli grad nekako diše s nama, ako ne skroz, barem na utakmicama. Naravno, doslovce svaku utakmicu Dupke puna, više od 2000 gledatelja se natiska u dvoranu osnovne škole Kralja Tomislava i nadamo se da će predsjednik Josip Pergović, obitelj Ergović i cijelo vodstvo Našica uz vodstvo grada Našica uspjeti konačno realizirati onaj san o nekoj budućoj novoj, realnoj, stvarnoj rukometnoj areni u kojoj bi se stvaralo, u dvorani koja bi ostala za stvaranje novih mladih naraštaja. Manuel, usporedba, da se dotaknemo malo i Hrvatske lige. Nakon 10 godina ste se vratili u Hrvatsku ligu. Sad ste vidjeli, da kažem, iznutra. Za nama je vikend u kojem ste pobjedili u Slavonskom. Nije bio derbi, ipak ste bili veliki favoriti. Pobjedili Spaču u Vinkovcima. Imate maksimalni broj pobjeda. Kako usporediti općenito kvalitetu hrvatskog rukometa sa ovim međunarodnim ligama? Pa sigurno da
puno stvari diktiraju financije. Znamo kakve su financije trenutno u hrvatskom klubskom sportu općenito, pogotovo u rukometu, i mislim, realnost, nažalost, Hrvatske rukometne lige da su Nekse i Zagreb jedini profesionalni klubovi. U drugim klubovima dečki ili studiraju ili rade, znači nisu 100% posvećeni rukometu. Za neke bolje, veće rezultate mislim da bi to trebalo biti na jednom, dajmo reći, većem nivou, jer, kažem, ali opet financije su te koje upravljaju tim nekim stvarima. Nije lako, ali i u sve te probleme neke, mislim da hrvatski rukomet uvijek izbacuje igrače, uvijek će biti dobrih rukometnih sredina gdje će se stvarati novi igrači. Ali kažem, zadnjih par godina bi rekao da ipak malo kaskamo naspram toga kako je bilo prije. I volio bi se da se stvari malo pokrenu prema gore, i zato mi je drago, kažem isto, evo, da Zagreb pobjeđuje u Europi, da je pobjedio neke ozbiljne ekipe, da se puni arena, da se u Našicama pobjeđuju velike, velike europske ekipe, i dobri hrvatski klubovi u Europi stvarat će jače isto klubove po meni u hrvatskoj ligi, i sve zajedno treba jedan klub drugog vuć. Evo vidimo sad tu i Sesvete rastu sad zadnje 2-3 godine, ali to treba jedan drugi klub vući i bit će nam svima bolje. Zato mi je drago, evo, da se i u Zagreb neki bivši reprezentativci vratili, da se tu isto i par igrača došlo u Nekse iz isto najboljih europskih klubova, i po meni je to jedan veliki dobitak za Hrvatsku rukometnu ligu i za neke mlađe igrače koje mislim da mogu puno naučiti od nas svih, i to bi trebao biti neki recept kako da rastemo. Gospodine Tamši, samo kratkim crtama sastav tu u ligi. Treća sezona je počela izdanje, model igranja u dvije lige, A i B, poslije se igra križanje, doigravanje, do 6 bodova ko pristigne. Kako bi ocijenili taj model? Koliko je uspješan? Pa gledajte, kroz našu prizmu, recimo, prije je bila još i SEHA liga koje sad ove godine nema. Ukinuta, da. Pa je bilo puno utakmica. Meni je okej, imamo svaki tjedan sad po dve utakmice. Počeli smo sa Hrvatskom ligom, odnosno s premijerkom. Mislim da je lijepo i da i mi iz Zagreb igramo Hrvatsku ligu, da idemo tipa u Trogir, u Kaštele, u Poreć, u Varaždin, u Karlovac, da sad ne nabrajam sve ekipe koje igraju premijerku. I mislim da je to jedna dobra propaganda za rukomet, da već se sad dešava da ako imaš neki loš dan i da ako dođeš u Sesvete, u Goricu, u Varaždin, da ne dođeš na 100%, već možeš imati probleme. To je sigurno velika šansa, jer uvijek ja kažem da mi smo favoriti protiv svih osim protiv Zagreba, pa tako isto i Zagreb. Tako da nemaju šta izgubiti, pa puno toga njima polazi za rukom kad igraju rasterećeni, ali to je isto po meni dobro. I vide ti igrači svi u premijerki imaju veliku želju da bi došli recimo igrati kod nas ili u Zagreb, i to ih vuče, to ih treba vući dalje, a ne da nažalost puno tih nekih talentiranih, ambicioznih igrača koji su, da idu u Austriju, u Sloveniju, u Mađarsku za 200, 300, 500 eura više nego što primaju u Hrvatskoj. I ja se stvarno nadam da će to se popraviti po tom pitanju za te mlade igrače, da ne bi svako koji malo, ajmo reći, odskoči na nekoj utakmici, već otišao negdje. Jer isto s druge strane, agenti, odnosno menedžeri, vrebaju te igrače i novače za smiješno niske novce, i to sigurno nije dobro za premijerku. Ali kao što sam rekao, ima nekih poteza koji nekako naglašavaju da bi to moglo biti bolje u budućnosti. Ja se stvarno nadam da će biti tako. A što se tiče samog sistema, kao što sam rekao, meni je za sad ok. Znači, ako mogu tako reći sa svim dužnim poštovanjem, prvi dio zagrijavanje i onda nakon nove godine počinje Liga 6 za prvaka i onda tamo se odlučuje u svemu. Hvala. Zamolio bih kolege iz režije samo da kratko vidimo i stanje na ovoj kvalifikacijskoj skupini. Pred krajem razgovora, evo, nakon prvog kola, Nekse i Braga sa po 2 boda. Nekse go razliku plus 14, Braga plus 8, Slovačka Bistrica minus 8, Skjern 14. Gospodine Tamše, evo, nakon ove utakmice s Bragom kući slijedi, da tako kažem, paklena evropska mjesec trolist u studenom. U Bistrici ste 14. studenog kući, zatim dočekujete Bistricu 21. studenog i zatim zadnje dvije očekivano najzahtjevnije 28. studenog
u Danskoj i potom 5. prosinca, 5.12. protiv Brage u Portugalu. Biće teško i zahtjevno. Pa gledajte, mi smo toga svjesni od početka sezone. Imamo iskustva s tim. Ako mene pitate, zbog toga radimo, toga se veselimo. Biće sigurno naporno, biće to, kao što sam rekao, svi igrači više manje, osim ovih mladih koje uključujemo, znaju šta ih čeka, prošli su to u više navrata. I tako da, što se mene tiče i znam kako igrači razmišljaju, zbog toga treniraju, zbog toga rade, zbog toga se znoje da bi igrali takve utakmice. I ja barem s velikim veseljem i iščekivanjem čekam sve te utakmice. Evo, i za vas, Manuel, isto pitanje. Zahtjevni, naučili ste već sve ove sezone na zahtjevan međunarodni raspored? Pa je takav sistem već dugi niz godina u rukometu i svi smo navikli to i svi se uvijek vesele tim utakmicama pune naboja, pogotovo te europske, gdje su stvarno protivnici ono po, ajmo reći, po tvojoj mjeri, gdje igraš sa najboljim igračima i svaki igrač je da čeka takvu utakmicu i svima nam je to ogroman motiv i svi, kažem, treniramo i radimo, kao što je trener rekao, za takve utakmice. Gospodine Tamše, evo, za kraj pitanje. Hrvatska rukometna reprezentacija, okupljanje, izbornik Perkovac je pozvao neobičajeno puno, po prvi puta nikad nije, čak 36 igrača na sedmodnevnom pripreme od 30. listopada u Poreč. Tu su i četvorica iz vaše momčadi, dva vratara, Kuzmanović i Car. Imate i trećeg iskusnog vrstog Radovanovića, uz toga i Moslavca koji ste spomenuli i Gianfranca Privatića. Pretpostavljam da biste vi predložili još neke, ali na izborniku je to, pozvao ih je samo bez prijateljskih utakmica, 36-oricu, još devetorici predpoziv na 7 dana priprema u Poreču. Pa je, koliko sam uspio vidjeti, pročitati i čut, tako je izbornik odlučio, to je njegovo legitimno pravo. Koga je zvao, koga nije zvao, i to je na njemu. Vidjeli smo kako je šta, recimo, Manuel koji sjedi tu uz mene sigurno da zaslužuje po svemu reprezentativni dres, ali zna i on kako i šta, prije svega izbornik. A što sam htio reći je, pa igrači se šale da je izbornik Perkovac pozvao više nego Dalić na okupljene, ali kao što sam rekao, mora i želi vidjeti neke igrače. U miru će to pripremat, taj tjedan dana vidjet će, vjerojatno vidio sam i neke nove igrače, skroz nove na popisu i vidjet će kako će se to ukomponirati u tom tjedan dana, iako je stvarno puno je igrača, ali vjerojatno ima već neke smjernice kako i šta gledati, šta ne gledati, kako raditi s njima, ali kao što sam rekao, on i njegov tim najbolje znaju i ja im želim samo puno zdravlja i puno sreće. Da, čini se naoko, vidjet ćemo kako će to ispasti. Previše igrača u malo vremena u trenačnom procesu provesti je vrlo zahtjevno. Manuel, kako vi gledate na ovu vašu, iz vašeg ugla, na ovu reprezentativnu priču u kojoj ste bili toliko dugo godina, dugo i vrlo, vrlo uspješno na najvišoj mogućoj svjetskoj doslovce razini? Pa ja sam uvijek govorio za reprezentaciju, čast igrati, stvarno prekrasna stvar, ali uvijek je izbornik taj koji odlučuje, koji odgovara na kraju za rezultat. Mi smo pričali, on ima svoj izbor i kažem, želim u reprezentaciji svu sreću i uvijek ću biti najveći navijač i kažem, to je sastavni dio sporta i to je tam. Vi ste živi, zdravi, spremni i motivirani kao nikad, koliko vidim. Pa ja kažem, uvijek svaki sportaš treba imati svoju ambiciju i svoju glad. Kad prestaneš biti gladan, onda je vrijeme za stat. Kažem, ja se još uvijek stvarno sjećam fizički jako dobro. Veselim se i svakom treningu i svakoj utakmici. Kažem, uvijek sam govorio, meni je nebitno protiv kog igram. Ako igram, ne znam, da se niko ne vredi protiv treće ligaše ili lige prvaka, želim biti najbolji. Tako sam bio cijeli život i dok god ću to moći ostvarivati, pružati na terenu, igrat ću rukomet. Evo, u istom svom prepoznatljivom dugogodišnjem stilu, ja ću reći osobni stav, više nego poslovni, da je izbornik pogriješio pozivajući ovakve istinske velikane. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Poziv gledateljima je izlišan, jer će dvorana u Našicama biti dupkem puna. Ni igla neće moći pasti, svi čekaju. Utorak, 20:45, početak protiv Brage, a i svaku sljedeću utakmicu u ovoj sezoni.
tome. Hvala vam puno, puno zdravlja, a onda rezultata u osobnom i poslovnom smislu. Hvala i vama. Hvala. Evo, cijeni gledatelji, završavamo sa rukometom, prelazimo na nogomet. Za nama je 12. kolo HNL-a u kojem je Zoran Zekić imao povratak iz snova na klupi bijelo-plavih. Nakon što je 4 godine vodio bijelo-plave, izostajao 4,5 godine, ponovo je stigao u nekom kriznom, turbulentnom trenutku i na Splitu pobjedio zajedno sa svojom momčadi Splitski Hajduk 2:0. Pa pogledamo reakcije iz bijelo-plavog tabora nakon ove značajne, višestruko značajne splitske pobjede. Zoran Zekić, baš kao i osječki navijači, nije mogao poželjeti ljepši povratak na klupu bijelo-plavih od ostvarene 2:0 prvenstvene pobjede protiv Hajduka pred oko 20.000 gledatelja na splitskom poljudu u 12. kolu HNL-a. Nakon četverogodišnjeg mandata u gradskom vrtu te 4,5-godišnjeg izbivanja, Zekić se vratio na klupu bijelo-plavih i startao višestruko vrijednom pobjedom, koja osim rezultatskog oporavka i približavanja vodećima znači i povratak mirnoće, sigurnosti i samopouzdanja u osječku slačionicu, pa samim tim i na tribine nove Opus Arene. Prvi pogodak za zasluženo slavlje preporođenih Osječana postigao je Petar Brlek u 46. minuti, dok je u 73. minuti mladi Osijekov BiH reprezentativac Najlo Merović oštro šutirao, a upućena se lopta odbila od vratnice te od leđa Hajdukovog vratara Lučića otišla u domaću mrežu. Imali smo malo vremena za pripreme ove utakmice, ali evo, mislim da smo taktički zaista dobro odradili. Kad smo igrali sa 5 igrača iza i promijenili smo na polovremenu, rekao sam dečkima da bi ja volio pobijediti. I promijenili smo 4-2-3-1, jer malo nam je falo priključka prema Ramonu, ali opet govorim, danas su svi dali svoj obol. Taktički jako, jako dobra utakmica, nismo Hajduku previše pružili. Na kraju opet kad je ušao Livaja, oni su praktički izvadili sve stopere, mi smo prešli u 5-3-2, ili jednostavno patili smo malo po bokovima i htjeli smo imati jednostavno da budemo tu jaki u skoku, a opet sa Malim Omerovićom i sa Kristijanom i sa Ramonom da imamo dubinu. I to sve dobro klapalo. Mislim da smo malo bili mirniji i odmorniji u tom nekakvom pasu, da smo mogli biti još i opasniji, ali evo, na kraju 2:0 pobjeda, mislim da je zaslužena, da će nam to dati vjetar u leđa, neku pozitivu, ne samo nama, zahvalio bi našim navijačima koji su došli u tom broju danas prevali toliko dugačak put. Sad nam slijedi to gostovanje Istre na Opus Areni, zaista bi volio da dođu ljudi što većem broju, da mi budemo još pametniji, još da igramo s boljom energijom i da imamo jasnu ideju kako ćemo i šta ćemo igrati. Ono što veseli je spoznaja da Hajduk nije stvarao puno prilika, bio je u nekoliko situacija, ali to je bila čvrsta obrana i iz bloka se izlazilo hrabro naprijed, 2 gola u nastavku, jednom pogođena vratnica. Pa je, još dvije, tri situacije gdje se nismo točno dodali. Pa gledaj, veseli, naravno dobili smo u zadnje vrijeme nažalost puno golova, veseli i to, uvijek se kreće od nekakvih osnovnih postulata. Ja se nadam samo da ćemo raditi dalje sa razumijevanjem i da ćemo biti iskreni jedni prema drugima, bit će tu još naravno svakakih situacija i danas su neki igrači malo i ljuči što su zamijenjeni i što nisu igrali, to je meni sve razumljivo, ali ja uvijek sam do sad dao priliku kogod to pokaže da hoće na kraju na njemu da iskoristi, a na kraju krajeva. Gledajte, zaista pojedinci nisu bitni niti ja, niti bilo koji igrač. Ako ćemo pričati o tom kontekstu, bitna je momčad i na kraju krajeva, pa šta ima ljepše nego pobijediti na ovakav način i uživati u tom. Borili smo, znali smo da će biti teško, pripremili smo se kroz tjedan. Dobro smo radili, znali smo kakav je Hajduk, gledali smo njihove mane, vrline. Pripremali smo se za utakmicu, znali smo da će biti teška, da će njih povući ovaj stadion, navijači. Ali napravili smo taj dobar blok nazad i naprijed smo napravili što smo napravili. Da, dobar blok u tom prvom poluvremenu gdje vam je Hajduk rijetko dolazio u situacije da ozbiljnije priprijeti, a onda u drugom poluvremenu kao da ste i sami osjetili da možete i više. A mislim da smo im dobro zatvorili prvo poluvrijeme, mislim da smo drugo poluvrijeme ušli dobro, zabili gol koji nam je dao vjetar u leđa i kad zabiješ gol na ovom stadionu, zatvoriš se, staneš. Probali smo šta smo napravili naprijed i strčali smo jednu kontru još i go, zabili. E, to je tvoj prvijenac u dresu Osijeka. Čekao si i dočekao prekrasan trenutak za tvoj
prvi pogodak u službenim utakmicama za NK Osijek. Prekrasan trenutak na ovom stadionu. Hvala Bogu što sam ga dočekao i hvala stožeru što vjeruje u mene. E sad treba naravno ovu pobjedu potvrditi na domaćem terenu protiv Istre, jer u suprotnom ništa se veliko nije napravilo. S tri nova boda na Opus areni, onda je to jedna lijepa priča, vjerujem i početak kvalitetne rezultatske serije. A da, dobro, svakako ćemo to proslaviti. Treba se odmah fokusirati na Istru i uzeti tri boda. U vodstvu na ljestvici HNL-a je Rijeka s 23 boda, slijede Hajduk 21, Dinamo i Gorica po 19, te Osijek s 18 bodova. U sljedećem, 13. kolu HNL-a, nogometaši Osijeka u subotu, 28. listopada, na Opus areni dočekuju pulsku Istru. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Od srca. Lijep pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Cijenjeni gledatelji, evo čuli ste komentare trenera Zekića i nogometaša Osijeka Omerovića nakon vrijedne 2:0 pobjede na Splitskom poljudu. Pa evo, pogledat ćemo i trenutno stanje na ljestvici HNL-a nakon 12. kola u kojem su vodeći gubili bodove. Vodeća Rijeka je odigrala neodlučeno 1:1 u derbiju zvanom Delaučka na gostovanju u Puli protiv domaće Istre 1:1. Hajduk je poražen kući, to mu je četvrti poraz u zadnjih 6 kola. Hajduk je očigledno u velikoj krizi, ostao je na 21. bodu. Treći je Dinamo sa 19 bodova, koliko ima četvrta Gorica, a Gorica je upravo napravila najveće iznenađenje kola i kod kuće je prekrenula rezultat, gubila od Dinama 0:1 i na kraju pobjedila 2:1 pogotkom Jurića. Peti je Osijek sa 18 bodova. Evo, Osijek je uhvatio taj bodovni korak. Samo 3 boda je manje od drugoplasiranih Hajduka, a po bod od Dinama i Gorice i 5 manje od Rijeke. Šesti je Varaždin sa 15 bodova i 7. Lokomotiva sa 14 bodova. Svi ovi najbrojanih 7 klubova, odnosno 6 klubova, imaju po 1 susret manje, a Dinamo 2 susreta manje, dok 3 sastava sa dna ljestvice ostaje na svojim mjestima. 8. Slaven Belupo s 13 bodova, 9. Pulska Istra sa 8 i posljednji Zagrebački Rudeš sa 2 boda imaju odigranih svih 12 utakmice. Spominjem samo i činjenicu kako je trener Zekić po jutrošnjem povratku u momčadi autobusom s putovanja iz Splita, a to znači nešto prije 6 rano ujutro na Osječkoj Opus areni, izveo svoje igrače na jutarnji trening koji nije nelogičan relaksiranje nakon dugog zamornog puta u autobusu, ali je još važnija poruka i odlučnost drugog kursa i odnosa prema igračima i ozbiljnosti i ljubavi odnosa prema dresu koji se nosi. To znači
reći da eto Zekić ipak misli ozbiljno. Vidjet ćemo kako će se to reflektirati na sve ostale strukture u klubu i općenito na stanje u klubu kojeg čeka sljedeća prepreka, to je subotnje domaćinstvo Pulskoj Istri. I evo samo za kraj da kažemo da je zasjedao izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza koji je dao punu podršku Zlatku Daliću, izborniku koji je nakon dva posljednja kvalifikacijska poraza, od kojih je jedan domaći od Turske, podnio izvješće, odnosno razloge loše igre i ova dva poraza koji je kompromitirao odlazak Hrvatske na Evropsko prvenstvo u Njemačku 2024. godine. Izbornik Dalić dobio je punu podršku, a drugog, odnosno ovaj ponedjeljak 23. i 24. listopada se također u Vodicama odigrava, odnosno održava treći sabor Hrvatskog nogometa, a to je skup svih vodećih tijela HNS-a, predstavnika županijskih saveza te predstavnika klubova muških prva tri ranga i prvog ranga ženskog nogometa, treći sabor Hrvatskog nogometa, kao što rekoh. Evo, bilo je to sve u Sportikosu. Ja zahvaljujem za vašu pažnju. Zakazujem novi sportski susret. Budite s nama i sljedeće nedjelje novim Sportikosu. Do tada svakako doviđenja i ostanite u naš program.